Dobar dan, ja sam Luka Markovića, ja sam treće krilo. Luka, šta si zanimljivo vidio ovdje u policiji? Pa vidio sam neke kamere, neke zatvore i neke pozive. Ima li nešto da ti se dopada i nešto što ti se manje sviđa? Pa, meni se sve sviđa, meni se sve. Da. Ja sam Marija Miljanić. Šta si vidjela, Marija, ovdje u policiji? Pa vidjela sam lisice, vidjela sam... Pendrek, vidjela sam policajce, vidjela sam... Kako izgleda zgrada. Da, vidjela sam ćelije, vidjela sam kako izgleda to u ćeliji, krevete i tu. Ja sam Jovana Milaković, učenica 3.2. Danas smo došli u policiju, pokazali su nam lisice, pendrek i ćelije. Dali smo im neke crteže i postavili smo razna pitanja i dali smo nam slatkiše. Ja sam Martina Bjelić. Martina, kako ti u policijskoj stanici? Lijepo. Šta ste sve posjetili prije policijske stanice? Opštinu, posjetili smo onu fakultet i... Gdje se najviše dopada? U opštini. Dopalo mi se zato što sam vidjela kakve su lisice, vidjela sam kakav je naš štab i... Naučila sam od policije da se ne smije praviti prekršaj, da ne bi završila u zatvor. Idemo dalje. Ja se zovem Aleksandra i ja sam naučila danas da uvijek da budeš dobra, da ne moraš ići u policiju. Evo tvoja drugarica. Ja sam Marija, ovdje smo naučili da nikad ne trebamo da prelazimo na crveno svjetlo za pješake, vidjeli smo lisice, pendrek, naučili smo da trebamo da poštujemo saobraćaj. Moji drugari su postavili razna pitanja policajcima. Svaka čast, a ti? Ja sam Anđela Vuković. U policiji sam vidjela lisice i pendrek. Policajci su nam pokazivali. Pitali su moje drugari mnogo pitanja. Idemo dalje. Ja sam Rejhana Bajramović, vidjela sam lisice, vidjela sam neke zanimljive stvari i naučila sam da poštujemo saobraćaj i da nikad ne prelazimo na crveno svjetlo. Ja sam Đuđić Duroš, dopala mi se zato što sam vidio lisice, pendrek, ćelije i da trebamo poštovati saobraćaj, gledamo lijevo desno kad prelazimo ulicu. I kakvi su policajci ljudi? Dobri. Da li bi volio možda da budeš policajac kad porasteš? Pa, bi. Pa se, Trkunović, došao sam iz odjeljenja 3.3. Da posjetimo policijsku stanicu. Tu su nas dočekali lijepo slatkiši i sve bi se nasvilo. Prvi put kada sam vidio lisice i pendrek uživo i... Šta su rekli policajci, zašto služi lisice, zašto pendrek? Pendrek služi ako lopovi neće da uđu u zatvor pa da ih malo istupu. Kako ti se sviđa zatvor? Pa na. Da ne ideš nikad u zatvor? Pa ne znam, možda i ude. Dobar. Pa ne. Nemoj da razmišljaš, nemoj u zatvor. Pa ne, baš. Ja se zovem Dina, nama je bilo lijepo u policiji, dočekalo nam je bombone i lijepo je bilo i vidjela lisice i lijepa je zgrada. Danas smo imali priliku da ugostimo učenike trećih razreda osnovnih školi. Ovo je malo drugačije izdanje nego inače uobičajeno. Znači, dječicu smo ovdje dočekali, predstavili i upoznali ih sa radom policije i uopšte policijske stanice. Djeca su, vidimo, oduševljena, dobra, zahvalna su na ovome i mi smo zahvalni dječici. Tako da i u buduće nadamo se njihovoj posjeti.
Imali su zanimljiva pitanja, neka su bila i teška, kako uhvatiti lopova, recimo, kako ga zadržati. Pa baš tako pitanja jeste. Jeste li uhvatili lopove, je li vam kad pobjegao lopov, kako ih zadržati, kako otkriti, kako, tako da su zaista pitanja za neke čak odraslije i ozbiljnije osobe koji su, mislim, svjesno i razumno takva pitanja mogu postavljati. Šta biste im poručili? Pa poručujem da je policijski posao veoma težak, ali i veoma privlačan, privlačno zanimanje, tako da bi im ja preporučio da svakako razmisle u budućnosti, bavi se školovanjem i dođu da budu policajci. Ja sam učiteljica Nataša Majstorović i danas smo doveli 63 učenika ovdje u posjeti našoj policijskoj stanici Vlasenica. Već u učionici oni su pripremili razna pitanja za naše policajce. Najviše naravno ih je zanimalo da vide uživo lisice, pendrek, pritvorsku jedinicu. Čak su imali razna pitanja što se tiče tih rešetaka u pritvorskoj jedinici. Kao učiteljice, hoćemo li mi tu nekoga naći da kao hoće da pobjegne odatle. To je sve zato što oni to sve gledaju u filmovima. Htjela bih da se zahvalim zamjeniku komandira policijske stanice Jovičić Radenku na gostoprimstvu, jer je stvarno pokazao veliku motivaciju da nas provede kroz cijelu policijsku stanicu, znači od mjesta gdje se izdaju pasoši, gdje su mnoga djeca već i bila, lične karte, zatim do ovdje kancelarija na drugom spratu i do same pritvorske jedinice gore na posljednjem. Mogu samo jednom rečenicom da kažem, blago Vlasenica sa ovakvom policijom, svi smo sigurni u svojim kućama.